Evo me na grobu pokojnoga strica Žugić Voje Vojina, koji je nestao u sumnjivim okolnostima u sarajevskim krugovima pakla, koji su se širili, koji se nisu mogli zaustaviti. Što bi rekao moj prijatelj Petar Škraba Zagorski, nedefinisan rat. Da ne idemo u dalje traženje izazivanja zlih duhova, nazlobica i zlomislenih ljudi. Hoću da kažem jednu pjesmu, a u znak zahvalnosti što sam svoj damar književni naslijedio upravo od njega, koji je, kao i moj ujak Bogdan Brovčan, potom sam bio malo Očević, malo Majčević, ali uglavnom sam došao do sebe, pa bar sa ovih 60 godina, kada se više ne bojim istine. Pjesma se zove Molitva snijegu. Padaj po crnom obrazu sna srama, bijeli snježe u tamne dane. Srce puca, a duša se slama onome ko nosi ratne rane. Pokri sve tragove i staze i sva s istinom sretišta. Kradljivci budućnosti prolaze, poštenima ne ostaje ništa. Padaj i nemoj nikad stati. Krv struji u otvorenoj rani, ona se ne može izbrisati. Đavolu smo crnom prodani. Padaj i nemoj nikad stati, kao da nas više neće biti ili će nas sudbina odmajčiti.